današnji dan predstavljamo još jednu platformu u kojom ćemo zapravo približiti bitne funkcije grada našim građanima u smislu takozvane direktne demokracije. Zaprešić, kao što znate, u 2022. godini proglašen najboljim hrvatskim gradom srednje veličine po implementaciji pametnih rješenja. Već su u funkciji platforme poput Otvoreni grad i građani mogu putem, dakle, te platforme plaćati i račune. Gradsko oko, gdje građani mogu putem te aplikacije uočiti anomalije, bilo u prometu, bilo u komunalnoj infrastrukturi grada, bilo u nekim prostorima grada, i to prijaviti i pratiti na koji način se to rješava u gradskoj upravi. I na kraju, danas predstavljamo treću vrlo važnu aplikaciju za naše građane, ne bili približili na neki način odlučivanje o bitnim pitanjima u gradu, a to je javna stvar. Dakle, platforma putem koje će dakle, gradska uprava postavljati neka bitna pitanja građanima oko kvalitete života, a onda će građani moći sebe odrediti oko tih pitanja. Naprimjer, to mogu biti pitanje iz komunalne sfere, to mogu biti pitanja s aspekta, ne znam, razvoja kulturnog života grada, i građani će se moći onda odrediti oko toga što je njima bitno, za što oni jesu, za što oni nisu. Uz to, mi smo danas krenuli i sa realizacijom takozvanog participativnog proračuna grada. 1% ukupnog budžeta grada bit će direktno na neki način na raspolaganju građanima oko nekih bitnih pitanja za njihove mikro sredine. I nakon što ćemo odraditi tijekom svibnja i lipnja, dakle, tribine za naše građane ili skupove građana, odrediti neke prioritete, omogućit ćemo građanima da onda putem opet jedne platforme odrede se što je bitno za njihovu ulicu, za njihov kvart, i moći će direktno odlučivati oko financiranja. To je aplikacija za e-glasanje, služi kako bi građani direktno sudjelovali u odlukama grada. To je najjednostavnija varijanta. Skinite se na mobilni uređaj ako imate Android, na Google Play Store, ako imate iPhone na App Store. Morate proći jednostavnu registraciju, morate podijeliti svoje ime, prezime, OIB, gradsku četvrt. To je gradu bitno kako bi mogao odvojiti one koji imaju prebivalište u gradu, koji bi zapravo trebali imati pravo sudjelovati u odlukama. Međutim, može se registrirati bilo tko, tako da oni će samo moći pratiti događanja, možda novosti, i tko zna kako će možda još biti na dogradnji čega. Podaci su na sigurnom mjestu, pratimo najmodernije tehnologije i dobre prakse zaštite podataka. I glasovi su anonimni, nema načina da itko sazna tko je što odgovorio na bilo koje pitanje, na bilo koju anketu. I ti ime, prezime, OIB sve se ne koristi nigdje drugdje, ne dijeli se s nikim drugim, to je samo jedno za ono što se spomenuo, za grad kako bi znao tko je zapravo stanovnik ovdje. Grad može objavljivati novosti koje su ili vezane uz neke ankete, ili možda nisu, možda su samo neke obavijesti događanja koje žele podijeliti sa svojim građanima. Bit ćete notificirani push notifikacijama, naravno, mobilnim aplikacijama i e-mailom koje možete uključiti i isključiti.